svoju Bosnu i Hercegovinu? A volimo li svoju vjeru islam? Volimo li vjeru islam? Šta to večeras nastupa? A šta se to radi uz Ramazan? Posti! Aha. A šta to znači kad se posti? Jede li se? Ne! Pije li se? Ne! Govore li se ružne riječi? Ne! Uči li se Kur'an časni? Da! Slušaju li se roditelji? Da! E, znači, teoriju smo ustanovili, sve usvojena. Eh, da vidimo. Da vas pitam, znate li vi djecu u historiji islama, ko je djevojčica Fatima? To je kćerka Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kratku priču ćemo ispričati kako je ta djevojčica voljela svoga oca. Želite li je čuti? Da! Ovako je u Bužimu organizovan doček Ramazana. Uz zvuke bubnjeva, uz ilahije i izuzetnu atmosferu, ramazanski vozić sa preko 600 djece prošao je kroz čitavu glavnu ulicu da bi na trgu Rahmetli Alije Izetbegovića uživali u bogatom predramazanskom programu. Posebni su ovo trenuci za Bužimljane, koji oduvijek njeguju tradiciju i propise islama. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasailun 'anil nabail 'azim. Mi smo organizator ramazanskih handilja već nekoliko godina zaredom, zajedno u saradnji sa mrežom mladih Međuse islamske zajednice Bužim. Mi već četvrtu godinu zaredom organiziramo, bio je prekid malo od korone, a danas je evo na ovom skupu 650 naših učesnika kojima smo pripremili paketiće i radne materijale koje će oni koristiti u toku Ramazana. Imali smo jednog anonimnog donatora koji je sve ovo sam isfinansirao. Naravno, imamo podršku i našeg načelnika i Međusa svakako, ali ovaj put je financijer jedna anonimna osoba koja živi vani i pokrila, znači radi se o hiljadama konvertibilnih maraka. Zaista smo sretni i ponosni. Bužim je viteški grad, evo i ovaj današnji skup to govori. Ja sam zaista sretna i ponosna. U toku je predramazanska aktivnost, ramazanski kandilj. Vidite, djeca su zaista zadovoljna, sretna, uskličena što nam dolazimo u barek mjesec Ramazan. Drago nam je da smo uspjeli organizovati ovo odjel za brak i porodicu u saradnji, naravno, uz pomoć, dakle, omladine iz mreže mladi Međusa. Mogu li djeca biti korisna u pozivanju u islam? Da! Mogu li djeca čuvati svoje roditelje? Da! Mogu li čuvati i voljeti svoju domovinu? Da! Spomenuli smo svoga poslanika, pa je red da proučimo i salavat. Hoćemo li svi zajedno gromko? Allahumme salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jesmo mi bili glasni dovoljno? Da nas Allah svi u džennetu sastavi. Vidim da ste dobra djeca, najbolja ste djeca. Danas smo mi osvjetlali naš Bužim kao i mnogo puta do sada. Salam alek, ja sam Pored Čuma, ovo je Šahnović Ahmed. Mi smo ovdje ispred udruženja Kut Sevdah Bužim, iz Bužima. Došli smo ovdje kako bismo uljepšali ovu svečanost, kako bismo promovisali našu tradicionalnu nošnju i kako bi se djeca prisjetila kako su se nekada davno ljudi oblačili, ponašali, naravno, i kako bi održavali tradiciju. Stvarno je super. Evo vidite da smo angažirali KUD Sevda, kulturno-umjetničko društvo Bužim. Njihovi predstavnici su narodne nošnje, da se ipak ta naša bosanska tradicija održava. Tako da smo prošetali čaršijom kraj osnovne škole i eto napravili jedan divan defile da naš Bužim i naši mališani pogotovo osjete radost Ramazana i za 20 godina da se sjećaju ovoga, ako Bog da je svog djetinjstva.
zaista je poseban osjećaj, meni je poseban osjećaj, kamoli djeci ovoj koja će sigurno jedne lijepe utiske odnijeti sa ove aktivnosti svojim kućama i naravno doživjeti ovaj početak Ramazana, ako Bog da, na najljepši mogući način, sa najljepšim uspomenama koje će ih kasnije pratiti kroz život. Dok su na Gradskom trgu najmlađim postačima dijelili paketiće, kalendare i ostale simbolične poklone, prvi čovjek Bužima, Mersudin Nanić, topom je zanom oglasio je doček najodabranijeg mjeseca. Evo mi se trenutno nalazimo iznad ponosnog viteškog grada Bužima, ozareni lica. Dočekali smo naš najveći, da kažem, nije blagdan, ali jesu posebni dani za muslimane. Naš Ramazan ovogodišnji koristim priliku da svim građanima Bosne i Hercegovine, Bužima, Unsko-Savskog kantona čestitam Ramazan Šerifu Mubarek Ulusun. Mi smo danas aktivnosti otpočeli sa našim najmlađim koji su srčano dočekali ramazanske dane. Mi smo kao i prethodnih godina htjeli da na tradicionalan način uz naš top označimo početak Ramazana i to će biti praksa ako Bog da tokom cijelog Ramazana, znači u Bužimu će to poznačavati prekid posta. Koristim priliku da svim našim građanima čestitam na dolazeće dane, da i ako Bog da provedu i ibadetima i da dočekamo naš najblagoslovniji blagdan Bajram Šerif Mubarek Ulusun, da dočekamo naš Bajram u zdravlju, veselju, miljenju sa svojima najmilijima i evo, da iskoristimo ove posebne dane da budemo što bolji i da budemo jedno s drugim. Sredina je ovo oduvijek ponosna na svoje korijene, ponosna i prkosna. Ljubomorni čuvar svega što se zove Bosnom i Bošnjakom. A pitoma i gostoljubiva, puna se vdaha i mraka, odakle teško pođeš pa se zavratiš. Jer Bužimljani bismilom liježu i bismilom ustaju i samo se u Allaha uzvišenog uzdaju.